napravili pauze, ali to je 5 minuta, ali se neće među uzeti. Stino nam jedna kapica. Neko, za kafu pujnu. Thank you.
Oh,
Ajmo, Konte. Jebo te, odnote. Evo. Još nešto je pjesma, Konte. A osmjerat, hajde vidim i jedan dosta do mističke zaboravljeno osmjerat. To je sviđalo dana vremena, kad smo mi momci bili ja i sve. Marko, ne sam ja igrao, nekada smjerat sam.